Naš cilj nije da idemo nazad, nego naprijed. Da svakog dana vidimo sve više ljudi koji imaju nadu i osmijeh. Ljude koje politika ne dijeli, već i ujedinjuje u onome što im je zajedničko. U svemu tome vidim svoj iskreni zadatak kao jedan od vas i vidim smisao ovog izbora i težinu moje odgovornosti. Na samom kraju želim da znate da kao čovjek koji je srpske nacionalnosti, koji vjeruje u Boga, koji svojom vjerom, precima i potomcima pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koji govori srpskim jezikom i piše ćirilicom, nijesam stranac u ovoj zemlji koja je moja i svih mojih koji su živjeli po ovom kamenu i dijelili sudbinu naše teške istorije. Baš kao što je i vaša, svih vas različitih po vjeri, nacionalnom osjećanju i drugoj pripadnosti. Mi nijesmo i ne smijemo biti stranci jedni drugima, jer mi smo braća po zemlji u kojoj živimo i koja nas okuplja i ne vidim ništa važnije od toga nego da ovaj narodni dom učinimo pravim domom naroda. Kako radio, tako mi Bog pomogao. Hvala vam.